predstava dječjeg kazališta Branka Mihaljevića, koja je sinoć premijerno izvedena za osječke mališane. Družba Djeda Abeceda veseli je krivopis u tri stranice Borislava Mrkšića, a koji je za još jednu premijeru osječkog dječjeg kazališta prilagodio i režirao Mladen Vujčić. Radi se naravno o prigodnoj blagdanskoj predstavi koja progovara o neostvarenim željama, ali koje se u blagdansko vrijeme ipak ostvaruju. Slovima su se u predstavi igrali Tihomir Grljušić, Zvijezdana Bučanin, Inga Šarić i Edić Čelić. No osim što će tijekom prosinca dječa moći uživati u ovoj novoj božićnoj predstavi, za sve njih na ulazu u kazalište postavljen je i sandučić u koji mogu ostavljati pisma za djeda Božićnjaka. A mi im želimo da im djeda ispuni sve njihove želje.